Pozdravljam medije, zahvaljujem se na dolasku, pozdravljam govornika očetnice Kruda i gospodina Alina Kavura, te poduzetnika gospodina Željka Tokića i našu koordinaciju koja je sa strane i nas. Te se ovog puta želim ispričati radi izostanka gospodina doktora Ema Rukušića i zdravstvenika njegovog izvjeća. Razlog sazivanja ove konferencije je upoznavanje javnosti sa ciljevima Zagreb Straight Pride-a. Naše ciljevi su, imate ih i u knjižici. Tražimo da bilo kakav moralni odgovor koji ne proizlazi iz objektivnih znanstvenih činjenica, već i subjektivnog mišljenja pojedinaca ili različitih grupa, ne bude predmet predstavljeno u bilo kakvim potrebnim i obrazovnim procesima bez pozitivnog pristanka roditelja ili staratelja maloljetnih osoba. To se poglavito odnosi na vrtiće, škole, osnovne ili srednje, ali i na sve ostale institucije koje u svom radu s maloljetnicima uključuju promociju određenih moralnih vrijednosti. Svako kršenje ovakve prakse je zaštićeno Ustavom Republike Hrvatske i želimo da bude odmah zaustavljena, a pojedinci i institucije koji su za takav postupak odgovorni samo su nedostatni. Jednako tako se zalažemo da se zakonom regulira dobna granica u postupcima promjene spola, te da se promjene spola budu odobrene isključivo punoljetnim osobama. Sad ću od doktora početiti. Jučer je na klinici za psihijatriju i psihološku medicinu u KBC Zagreb održan stručni sastanak na temu mogućeg društvenog utjecaja na porast broja transrodne djece i maloljetnih adolescenata u Hrvatskoj. Radi se o djeci sa dijagnozom rodne disforije, psihološkog stresa zbog nepodudaranja spola po rođenju, a osobnog doživljaja spolnog identiteta, popularnije nazvane transrodnom djecom. Gotovo 100 godina od kada se u medicini izučava ovaj fenomen, uvijek se radilo o malom broju slučajeva, jedan na oko 15.000 dječaka i jedna na oko 25.000 djevojaka. Međutim, posljednjih 15 godina u svijetu doživljavamo eksplozivni rast ove dijagnoze u dječjoj adolescentskoj populaciji, a takav trend sada vidimo i u Hrvatskoj. Radi se o preko 500 djece i adolescenata u razliku od 5 godina, a velika većina je u dobnoj skupini od 15 do 20 godina. Ova situacija slična je situaciji u drugim zemljama, Švedska, Engleska, Finska, Kanada, a najbliže objašnjenje je utjecaj društvenih mreža, vršnjaka i transaktivističkih grupa za nedovoljno zrelu mladu psihu. Svjetska iskustva također govore kako veliki broj ovih slučajeva nije prava rodna disforija, već podložnost nametajućem društvenom trendu ili ti svoj vrstni društvena zaraza. Nažalost, nemamo i dvoje takve djece koja su postala transrodna u želji da nađu svoj socijalni identitet, a uistinu ne pate od rodne disforije, započinju proces spolne tranzicije uključujući hormone i kirurške intervencije. Mnogo njih zažali kasnije zbog toga i pokušava se vratiti u svoj prirodni spol, ali nepopravljiva fiziološka šteta je već napravljena. Ja sam bio kandidat za gradonačelnika grada Zagreba i trenutno nemam nikakvih političkih ambicija, niti aspiracija za bilo kakvom funkcijom. Čak ima jedna anegdota iz tog doba kad mi je supruga rekla da će me ostaviti ako pobjedim. Pa sam se ja upurao da ću biti najpoželjniji gradonačelnik. Biti šalom u stranu, neću politiku u svoju kućinu, kako je govorio pokojni govornik. Ostao sam nekako društveno aktivan, pišući razne članke na društvenim profilima o raznim situacijama u kojima sam se ja nalazio i moje životna iskustva. Povremeno sam i kritizirao gradsku vlast, mislim da to imam pravo kao i svi građani grada Zagreba. Međutim, evo sad sam po prvi put u životu i aktivistički aktivan, iako sam do sada manje više financijski pomagao razne udruge, kao i sportske, uglavnom udruge koje se bave humanim radom. Ovdje je prelomilo kad me je nazvao Dado i on vidite što će tako ne. Evo, iz Smogovaca, da bih htio samo odgovarati i omogućiti moje pomoći organizaciju ovakvog skupa. Naravno, već nakon prvih par rečenica ja sam prelomio i ponudio zapravo svoj osobni angažman kad mi je rekao da se potiho, znači u vrtićima, zagrebačkim vrtićima, provodi rodna ideologija bez
znanja roditelja. Obavezna suglasnost roditelja kod bilo kojeg seksualnog odgoja, dakle bilo to heteroseksualnog ili homoseksualnog odgoja, i drugi prijedlog koji ćemo tražiti da se zakonom zabrani tranzicija spola, davanje blokatora i naravno kirurškim zahvatom promjena spola djeci mlađoj od 18 godina. Koji se bave humanim radom, ovdje evo jednostavno prelomilo je poziv vlade koji mi je iznio podatke da se već narodna ideologija ispod radara provodi u vrtićima, to me zasmetalo i ponudio sam svoj osobni angažman. Iskreno nisam istraživao da li je to istina, jer nije više na to niti ne zanima, jednostavno želim pomoći udruzi, odnosno inicijativi, da se taj skup održi i da se zauzme jasan stav kod donošenja budućih zakona ili poboljšanju postojećih zakona pri odgoju djece.